odnos HDZ-a, odnosno Plenkovića i predsjednika Milanovića je krajnje napet. Imamo sad i tu situaciju oko SOE koja je navodno je ili nije vezana uz imenovanje kundida za, za, načelnika glavnog stožera. što vi očekujete? Hoće li Milanović utjecati na ovu kampanju i to s namjerom da nekom pomogne, odmogne? Mislim da hoće. Da li to legitimno ili nije, da li moralno, da li bi se raspravljati svaki predsjednik je do sad neki način, utjecao, uticao. Ne se mogu sjetiti nijednoga baš koji nije uticao. U nekoj mjeri je to dopustivo, u nekoj mjeri nije dopustivo. Mene više plaši to što je gospodin Markić samo daje predlog za dva mjeseca da im se produži mandat. Jer mi možemo doći situaciju da nemamo ni Ustavni sud, ni ravnatelja SOE, ni vladu, ni ministre, ni polo institucija. predsjednika, mislim to je Ustavni predsjednik. Da, ja ovaj... Ja bih volio da Hrvatska te neke dječje bolesti konačno prevaziđe, da mi imamo uređen sustav i da to nije ad hoc rješenja. E, dan izbora, koliko čujem, ima dosta ovaj, ha, neke kalkulacije, da, će, da neće biti radni dan, jer da će biti u sred tjedna. Tako da, da neće biti nedjeljom. Da, će biti ovaj neki drugi dan i da sam više molio istraživati po tome. Jeste I, na 1. maj? Ne, može biti bilo koji radni dan. Znači, e, koliko sam ja dobio od stručnjaka pravnih, ili me zanimalo, jel zanima me, moramo znati koje sve opcije spremne Jasne. na stolu. Uh, znači u samoj srži toj, te sentence piše da taj dan kad se proglasi izbori je po tome neradni dan, a ne da mora biti neradni dan pa se onda proglasi. Jasne. Pravničkim čitanjem to može biti bilo Znaš koji bi dan. Znaš što Milanović to napravio? Pa eto, koliko sam ja vidio da je 3. sječna 2000. je bio isto, ovaj, to je bio ponedjeljak, to nije bio radni sičete, dan. Te smo ipak imali izvanrednu situaciju. Slažem Umro se lije, ja, ali slažem se ja da je ja. to bilo tako, ali kaj ne bi bilo prvi put. Pa recimo mogu bi biti heroj ulice tu onda. Znači dao ovaj je jedan neradni dan, mogla bi biti veća izlaznost. Možda neko razmišlja način bude taj neradni dan u sred tjedna da će biti veća izlaznost. Da li tako kalkulira, ne znam. Ali evo recimo to mi možda pada na pamet. To bi bilo zanimljivo. Predsjednik je poklonio narod jedan neradni dan.